glasao sam protiv još jedne rezolucije protiv Mađarske, ovog puta po nazivu Stanje u Mađarskoj i zamrznuta sredstva EU. Mađarska ima pravo na veto jer tako piše u sporazumima. To su pravila igre ugovorena pri pristupanju, molim lijepo. Poljsku vladu je Brisel maltretirao 10 godina zbog vladavine prava, a sada kada novi premijer Tusk ide tim pravcem, nećete mu ništa reći jer je jedan od Briselaca. Govorio sam ovdje mnogo puta da čim neka zemlja demokratski izabere vladu koja drugačije misli, grabi se velika briselska batina i počinje progon. I doista Slovačka je pred koji mjesec dobila vladu koja ne misli kao Brisel, odmah se javio problem korupcije i evo danas rezolucije protiv Slovačke. Hrvatsku vladu koju vodi korumpirani i pravomoćno osuđeni HDZ od strane Vrhovnog suda, na što nema žalbe, nikada nećete kritizirati, protiv njih nema nikakvih rezolucija. Bez obzira koliko novca iz EU fondova nestane, što misli GRECO ili EPPO u svojim izvješćima, što je ured USKOK neučinkovit i tako dalje. A zašto? Jer je odana Briselu. Ili će se nekakva pravila primjenjivati na sve ili na nikoga jednako. I onda se čude ovdje neki zašto je EU u krizi, pa upravo zbog političkog nasilja i duplih standarda.